Ok, ljudi, update mog kosa journeya je taj da evo pijem dio terapije već 10 dana, ostatak još nisam dobio, odnosno danas ću ga pokupit. Uglavnom, terapija je poznata po tome da ima nuspojave. Za sada moje bradavice doslovno gore kao nakon treće tablete, znači nakon tjedan dana, a to je užasna osjetljivost u području bradavica. Nadamo se da neće narast. Uvijek se dogodi na dan kad popijem tabletu je baš jako, onda već drugi dan je skoro prošlo i treći dan kad moram popiti ponovo, taman bude da ništa ne osjećam i onda opet. Tako da, let's see, da ću još neko vrijeme. Dobio sam plan B u slučaju da imam neke gore nuspojave, ali zapravo nemam. Sve ostalo je normalno, samo iznimna osjetljivost bradavica kao obična majica na dodir je osjećaj kao da sam obukao krep papir na sebe. Nadam se da ću idućeg puta naći taj sticky shit da mogu zalijepiti na prozor da me možete ovako normalno vidjeti.